Akademski klub rukometa na pijesku Zagreb organizator je turnira u rukometu na pijesku OVB Cup 2011. koji se održava zaključno s današnjim danom cijeli vikend na igralištu za rukomet na pijesku uz Veliko jezero na Jarunu. Ovo je četvrto uzastopno izdanje organizacije turnira. Na prošlogodišnjem natjecanju sudjelovao je, podsjećamo, 300 natjecatelja raspoređenih u 34 seniorske, odnosno juniorske ekipe u muškoj i ženskoj konkurenciji, te su u tri dana odigrane 82 utakmice. Ovogodišnji turnir OVB Cup 2011. ponovno je organiziran u juniorskoj i seniorskoj konkurenciji. I po viđenom, organizator se usprkos teškoj financijskoj situaciji u Hrvatskoj uspio izboriti za ponovno super kvalitetno pjeskaško nadmetanje. Rukomet na pijesku kod nas je sve popularniji. Naše reprezentativne, ali i klupske vrste često znaju odraditi rezultate visokih vrijednosti. Posjetili smo stoga Jarun i kroz par rečenica predstavili ovogodišnje izdanje ovog prestižnog rukometnog natjecanja kod nas. U ovih 10 godina u Hrvatskoj koliko se igra, ostvareno je mnoštvo dobrih rezultata, što klupskog, što reprezentativnog, pa tako mogu reći da je reprezentacija Hrvatske još uvijek aktualni europski prvak i branit će titulu na ovogodišnjem europskom prvenstvu u Umagu. A što se tiče recimo klubskog natjecanja, ekipa Detono Zagreb, dakle dvostruki aktualni prvaci Europe, već duže vrijeme neprikosnoveni na tronu stoje i ovu godinu treću će braniti po treći put tu titulu u španjolskoj Malagi. Koliko ima klubova, kakva su natjecanja, da li su to samo ovako turnirska natjecanja prije ljeta? U principu ova sezona počinje za nas 1.5. i ovaj turnir u stvari označava otvorenje sezone. Međutim, kroz 5. i 6. mjesec i 7. naravno, tu je i prvenstvo Hrvatske, znači mala jedna turneja po cijeloj Hrvatskoj organizaciji Hrvatskog rukometnog saveza. A što se tiče recimo vani i svijeta, postoje natjecanja i u dvoranama, naravno sa pijeskom u Švicarskoj, Njemačkoj i tako dalje, a naravno u Brazilu i u toplim krajevima se igra kroz kompletnu godinu. I reci mi tvoje nekakve želje s ovim turnirom? Pa evo, moja najveća želja trenutno je da nas vrijeme posluži, s obzirom da već ovo je četvrta godina od organizacije ovog OVB kupa, i uvijek imamo nekakvih vremenskih nepogoda, evo prošli tjedan je bilo lijepo vrijeme, nažalost sad loše. Recimo nek to bude toplo i sunčano sutra. Pozivam i ovom prilikom sve koji žele vidjeti novi sport, koji žele vidjeti nešto atraktivno, zabavno, da dođu sutra, sutra su naravno i finalne utakmice, tako da će vidjeti vrhunski rukomet na pijesku. Tomo, hvala ti. Hvala vama.